Borislavu Nikšiću kao proučavatelju hrvatskih jezikoslovaca. Naime, do sada smo već puno puta čuli da je Vojislav prošao novim putem u toj svojoj borbi za crnogorski jezik i naravno da mu je na tom putu dobro došao rad i jezične spoznaje drugih jezikoslovaca, uključujući i hrvatske jezikoslovce, pa je na temelju njihovih možda nekakvih jezičnih rješenja ili nekakvih ideja, dolazi i on možda lakše do nekakvih zaključaka koje je mogao primijeniti na svoj materinji jezik. Vojislav Nikšević je sudjelovao, osim toga, sudjelovao je na raznim skupovima u Hrvatskoj, objavljivao, ovdje sam vam ja izdvojila samo neke osnovne skupove, objavljivao je radove u određenim hrvatskim časopisima, pa evo imate i ponuđene neke teme gdje se vidi koliko je širok raspon interesa, dakle bio njegov za hrvatsku književnost i jezik. Sve to pridonijelo tome da se isprijateljio sa pojedinim hrvatskim jezikoslovcima. Kako je profesorica Vanda malo čas rekla, družio se s velikim imenima hrvatske lingvistike, tako da je s nekima od njih ostvario samo poslovnu suradnju, nekima je postao prijatelj, a na nečije radove se samo referirao u svojim znanstvenim ostvarenjima. S obzirom da sam vidjela da mi svi ovdje na ovom skupu dolazimo sa svih krajeva zemlje, onda sam odlučila ovom prigodom predstaviti vam sve te hrvatske jezikoslovce koji su bili predmetom, dakle njihovi radovi bili predmetom interesa Vojislava Nikšića, da malo dobijete i sami uvid u tome kakva je to zanimljiva lepeza znanstvenika, jer se radi o klasicima hrvatskog jezikoslovlja, ali i o ljudima koji proučavaju jezik u našoj suvremenosti. Pa možemo krenuti redom. S obzirom da ih je velik broj, ja ću pokušati izdvojiti samo najosnovnije podatke o područjima njihova djelovanja koji su i zanimali gospodina Nikšića. Jedan od hrvatskih jezikoslovaca koji je možda dao najveći prinos potvrđivanju crnogorskog jezika i uopće na tom putu pomagao gospodinu Nikšiću je Stjepan Babić. Dakle, to je važnik u hrvatskom jezikoslovlju. Bavio se njegovi radovi koji se odnose prvenstveno tvorbom riječi su jako bitni, tako da je i morfologijom izradio i brojne nacrte za hrvatsku gramatiku, tako da se on je objavio i puno tih radova u raznih članaka, u operatističkim i slavističkim časopisima i zbornicima i uglavnom se bavio dakle pitanjima suvremenog hrvatskog jezika i pravopisa, ali i iz jezične povijesti. Vi svi koji ste živjeli tu i radili sa Vojislavom Nikšićem znate koliko je Stjepan Babić značio njegova potpora na tom putu prema ostvarivanju samostalnosti crnogorskog jezika. Drugi hrvatski jezikoslovac koji je također dao svoj doprinos crnogorskom jeziku i puno dakle, iz kojih je radila Vojislav Nikšić i čitavao je Dalibor Brozović. Dakle, to je čovjek koji se bavio fonološkim i književnom teorijom, dakle i fonološkim teorijama o novim indijskim i afričkim jezicima, pa je onda to na svoje saznanje primijenio na hrvatski jezik, i omogućio je da se štokavski jezik, da se smatra i da se sazna da se štokavski jezik još u 18. stoljeću počelo standardizirati. Njegove knjige i znanstveni radovi predstavljaju temelj proučavanju hrvatskog standardnog jezika. No, možda vama najpoznatije ime je Josip Sijović. Dakle, čovjek koji je također jedan klasik hrvatske lingvistike, koji je bio strašno angažiran puno na standardiziranju crnogorskog jezika, pa je onda između ostalih prije nekoliko godina zajedno s profesorom Miloradom bio proglašen akademikom, dakle akademikom Tukljanske akademije nauka i umjetnosti.
U tom objašnjenju koji govori zašto su oni proglašeni akademicima, dakle, govori se da je o tome da je on između ostalog sudjelovao u ekspertnom jezikoslovnom timu radeći na kvalifikaciji crnogorskog jezika. Mate Šimunić je sljedeće ime, to je jako važno ime za hrvatsku onomastiku. On je između ostalih, dakle, 90. godina razvio plodnu i raznovrsnu suradnju u domovini, dakle u Hrvatskoj djelovanju u Sloveniji, i bavio se i proučavanjem nekakve starije hrvatske književnosti. Sljedeće ime koje se pojavljuje kao česta referenca u književnim radovima Vojislava Nikčevića je ime Radoslava Katičića. Dakle, velikog jednog znanstvenika i dakle, čovjeka koji se bavio najviše povješću hrvatske gramatike, filologijom, hrvatskim srednjovjekovnjem, sintetičkim istraživanjem ključnih razdoblja povijesti hrvatske književnosti i rekonstrukcijom praslavenskih oglednih tekstova, sakralnog pjesništva, mitološkog sadržaja te zakonskih i drugih glavnih tekstova. Dakle, ovdje vidite da je Katičić bio član raznih akademija znanosti i u drugim zemljama, pa je onda bilo i logično da i Vojislav Nikčević dođe do svih njegovih radova i da naravno surađuje usko s njim. Evo, tu su neki objavljeni naslovi. Ovdje vam sam vam ponudila jednu sliku gdje se vidi da su svi ti ljudi koji su sudjelovali u donošenju jednog jako važnog teksta za hrvatski jezik, to je deklaracija o nazivu položaju hrvatskog književnog jezika, da je 50 godina kasnije još uvijek rade na to da hrvatski jezik bude samostalan, standardan, dakle da se riješi svi jezični pitanje, tako da se i o crnogorskim jezikoslovcima piše duga borba još i dalje, znači u sustavljavanju dakle, crnogorskog jezika kao nekakvog sustava koji ima sređene sve svoje elemente i sva jezična pitanja. Sljedeće ime je akademika Petra Šimunovića. Dakle, to je također jedan dakle, čovjek koji je za našu onomastiku od iznimne važnosti i kao terenski istraživač je dao velike doprinose za općeslavenske na općeslavenskom području, znači i na razini, tako da je bio poznat i korišteni su njegovi radovi van granica Hrvatske. Zlatko Vince je također jedan hrvatski jezikoslovac, ali koji se prvenstveno bavio povješću hrvatskog književnog jezika, pa jedna njegova velika sinteza putovima hrvatskog književnog jezika, imala je jako pozitivan ovdje u domaćem stranom jezikoslovlju, pa onda i u crnogorskom. Marko Samadžija je također često citiran autor u radovima Vojislava Nikčevića. Dakle, to je znanstvenik i jezikoslovac koji se uglavnom također bavi povješću hrvatskog književnog jezika, njegovim proučavateljima i uređivanjem filoloških knjiga. No, u toj raznolikoj lepezi tih hrvatskih jezikoslovaca nalazi se evo jedan koji je živio malo davnije, jel? I koji je važan romanist, balkanolog, osim toga što je bio jezikoslovac, a to je Petar Skok, dakle, koji se bavio proučavanjem i francuskog jezika, ali i istraživao je dakle, jezike na ovom balkanskom području. Najpoznatiji je njegov etimološki riječnik hrvatskog ili srpskog jezika koji koriste uglavnom svi jezikoslovci iz bilo kojeg područja koji se bave znači, tim jezičnim pitanjima. Vatroslav Jagić je također još jedno često spominjano ime. To je dakle, čovjek koji je jako bio zaokupljen postankom i razvojem prvog slavenskog književnog jezika, o čemu je napisao i brojne rasprave i knjigu. I dakle, proučavao je podrijetlo glagoljice, proučavao je natpise na bosanskim stečcima, pisao o temama iz drugih slavenskih jezika i tome slično. Sljedeći čovjek koji je bio i predmetom brojnih radova Vojislava Nikčevića je Milan Rešetar.
Dakle, jezikoslovac koji se bavio njemačkim, proučavanjem jezika korskog vijenca, tako da je izdao čak 10 izdanja korskog vijenca njegoše, koliko ja imam, kakav ja podatak. Pa je, eto, i on često spominjan i citiran u dijelima Vojislava Nikčevića. Vjekoslav Klajić je hrvatski povjesničar, književnik i muzikolog. Istraživao je također jezik i bio je autor nekoliko atlasa i udžbenika, te knjige, dakle razne knjiga koje se odnose na povijest Hrvata od najstarijih vremena i tako dalje, pa je onda eto i njegov znanstveni opus bio pogodan za proučavanje i drugim jezikoslovcima. Dubravko Škiljan je, dakle, iznimno podan znanstvenik sa puno knjiga i radova, a radovi mu se kreću u velikom tematskom opsegu, dakle iz opće teorijske lingvistike, povijesne lingvistike, semiologije, socijalne lingvistike, klasične filologije i tako dalje. Bio je također javno cijenjen van granica Hrvatske. Richard Simeon, također jedan hrvatski jezikoslovac i povjesničar književnosti, bavio se sintaksom i stilistikom, općom lingvistikom i povijesničkom književnosti, tako da je i jedan od autora popularne enciklopedijskog rječnika lingvističkih naziva koja je objavljena na 8 jezika. Pa je on prelazi granice, dakle, hrvatskog jezika slovlja. Krunoslav Pranić je također jedan od jezikoslovaca koji se uglavnom bavio stilistikom, pa je onda eto njegovi radovi su poslužili za Vojislavu za proučavanje nekakvih stilističkih pitanja u književnim ostvarenjima crnogorskih književnika. Stjepan Milić Kočan se našao na ovom popisu onih književnika iz razloga što je bio pokretač međunarodnog znanstvenog skupa o identitetu bokokotarske znanstvene književne i kulturne baštine tamošnjih Hrvata. Pa se onda eto na tom skupu moglo doći do zanimljivih jezičnih i književnih spoznaja. Josip Ham je također jedan važan, dakle, hrvatski slavist i hrvatski jezikoslovac. Njegov raspon je iznimno širok, ali je posebno zaokupljen hrvatsko-glagoljičkim i srednjovjekovnim hrvatsko-književnim temama, staroslavenskim jezikom, staroslavenskim, dakle riječnikom, izdao je gramatiku i riječnik staroslavenskog jezika. Adolfo Petar Tkalčević je prvenstveno poznat kao predsjednik Zagrebačke filološke škole, a to je, dakle, škola koja je jezičnu normu temeljena na hrvatskoj književnoj jezičnoj tradiciji, odupirujući se vukovskom pojmovničkom pravopisu. Tako da je, eto, njegov sve ono što bilo jako zanimljivo Vojislavu Nikčeviću. Sljedeće često citirano ime je Bogoslav Šulek. Dakle, Šulek je svojim dijelom, dakle, i kornom aktivnošću, ostvario mnogo ideja, dakle, narodnih preporoditelja, preporoditelja o napretku kulture, znanosti i gospodarstva. I tako je objavio više od preko 200 naslova na razne tematike i tome slično, a veliki doprinos dao je nazivu, novom znanstvenom nazivu koji se tiče botanike ili šumarstva i vojnom nazivu i tako dalje, pa je onda nije čudo da je bio citiran i van granica Hrvatske. Vojislav Nikčević je često puta donosio nekakva rješenja i razmišljao je, raspravljao o rješenjima koji su dani u pravopisu Ivana Broza, kojeg je završio Ivan Broza, koji je poslije izdan pod, riječniku, dakle, riječniku koji je poslije završen je Ujak Franjo i Veković, tako da su i to dvojica hrvatskih jezikoslovaca često citiranih u Vojislavovim radovima. Ljudevit Jonke je također jedan od hrvatskih književnika koji se bavio kroatistikom, a
ali i češkom književnošću. Tako da je u svojim raspravama, dakle, je govorio o glavnim pitanjima standardizacije hrvatskog jezika, a to je opet Vojislava Mišića jako zanimljivo. Mate Hraste, evo, bavio se stručnom znanstvenom djelatnošću, je bila povezana uz hrvatsku dijalektologiju, ali je Vojislav Mičević i osvrnuo se na djela suvremenih jezikoslovaca, pa je dakle, često raspravljao o rješenjima koji su dane u gramatici evo, ovih autora koji rade u našoj dijelu u našoj suvremenosti. Pa ću vam ja možda samo izdvojiti nekoga od njih da dobijete ovako uvid tko su ti ljudi. Ti ljudi uglavnom rade u Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje, a evo, Mijo Lončarić je jedan od najboljih poznavatelja kajkavštine, dakle, na našim površinama. Mogu samo preletiti preko ovih imena. Dragica Malić, evo Slavko Pavešić, Mirko Peti, Vesna Zečević, Marija Znika, dakle, to su sve ljudi koji se bave suvremenim hrvatskim jezikom. No, i neki mladi jezikoslovci, kao što je Unja Brozović-Rončević, također je često citirana, a onaj čiji da li broj Brozovića, dakle, koji je udario nekakve temelje standardizacije hrvatskog jezika, pa je onda je to nastavila i to svoje djelovanje na području dakle, te hrvatske lingvistike. Jako često spominjeno ime dakle, na koje se referira Vojislav Mičević je Jalen Bogluhak. Dakle, čovjek koji je također djelatnik instituta, ali bavi se etimologijom i hrvatskim standardnim jezikom. To je čovjek koji ima i neke na televiziji obrazovne emisije i slično. Ivan Mužić je evo, čovjek koji je između ostalog da objavio i hrvatsku kroniku u ljetopisu Popa Dukljanina. Možda je vama eto, taj podatak najzanimljiviji. No, Vojislav Mičević je dakle, surađivao i koristio se pravopisom čiji su autori tri velikana hrvatskog jezikoslovlja, to su Babića i Mogoš. Babića smo već spomenuli, a Finka je jedan od možda najplodonosnijih hrvatskih jezikoslovaca. Najveći doprinos je dao na području dijalektološkog istraživanja, kao i Milan Mogoš, koji je dugogodišnji bio predstavnik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, i njihov doprinos na hrvatskom jezikoslovlju je od velike važnosti. I evo želim završiti možda sa dakle, podacima da je Ivan Žubranić nije bio izbjegnut u dijelima dakle, Vojislava Mičevića, ali u jezikoslovnom pogledu. Dakle, njegov slova, njegov riječnik, njegove jezikoslovne rasprave i oglede su bili predmetom analize dakle, Vojislava Mičevića. A osim toga i dakle, Žubranić pozdjelo sam Smajla Vičevića je dakle, nekakav izvor za dobre ratove. I evo možda samo sad na kraju vidimo da je to široka lepeza ljudi koji su bili jako svjesni toga da jedan narod bez jezika ne može opstati, dakle da nema prošlosti, ali da svakako nema i budućnosti. Toga su svi ovi hrvatski jezikoslovci bili svjesni, a to je očigledno bio svjestan i Vojislav Mičević, jer je kad vodio dakle, tu svoju tešku vodu, naravno svih nas ostalih, pa bi evo možda tu bili prigodi ovi stihovi velikana hrvatske književnosti Petra Preradovića koja je svjedoče o tome. Dakle, crnogorski narod ima dobru budućnost, ima svoj